Što je konjunktivitis. Konjunktivitis se češće naziva pinkeje. U ovom stanju, materijal koji prekriva bijeli dio oka i oblaže unutarnje dijelove kapka, naziva se konjunktiva, postaje upaljen. Ova upala uzrokuje pretjerano uzenje, bol i svrbež. Stanje je i češće uzrokovano virusnom infekcijom. Također može biti uzrokovana bakterijskom infekcijom ili alergijama. Postoje rijetki uzročni čimbenici u novorođenčadi i dojenčadi od 3 do 4 tjedna. Osim suzanja, oni s konjuktivitisom mogu otkriti da njihove oči izlučuju bijelu ili žučkastu tekućinu. Osoba može otkriti da se, nakon buđenja ujutro, njegove trepavice međusobno zalijepe zbog te tekućine. Bijeli dio oka izgleda će crveno ili ružičasto, stoga se naziva pinke uje. Virusni i bakterijski konjuktiviti vrlo su zarazni, a budući da se najčešće javljaju u djece, teško je spriječiti djecu da zaraze oba oka. Općenito, infekcija počinje u jednom oku, ali budući da može biti bolna i svrebež, djeca često češu zaraženo oko, a zatim dodiruju neoštećeno oko. Stanje ima tendenciju skakanja s jednog djeteta na drugo u školskom okruženju i u obiteljima s više od jednog djeteta. Djeca s virusnim ili bakterijskim konjuktivitisom ne bi smjela pohađati školu dok se ne liječe i više se ne smatraju zaraznim. Iako često pranje ruku može spriječiti njegovo širenje, to nije uvijek moguće u školskom okruženju. Virusi i bakterije mogu se proširiti jednim djetetom dodirivanjem ruke drugog nakon dodira sa svojim zahvaćenim okom, ili neinficiranim djetetom koje dolazi u dodir s površinama, papirom ili tkivom koje je dotaklo zaraženo djete. U kućnom okruženju treba pažljivije promatrati djete s ovim stanjem kako bi se izbjeglo daljnje širenje infekcije. Dobra je ideja pokriti sve mekane površine s kojima će se dijete susresti i staviti ih na nekoliko dana. Podupiranje pranja ruku i pažljivo promatranje djeteta kako bi se vidjelo dodiruje li dotično oko može smanjiti širenje na druge članove obitelji. Uobičajeni virusi poput godišnje gripe ili jednostavnih prehlada mogu uzrokovati virusni konjunktivitis prisutnost upale trebala bi biti znak upozorenja liječniku, kao i kod djece, pinke je često može značiti infekciju uha ili sinusa. Liječenje za bakterijske i virusne oblike jesu kapi za oči koje se koriste dva ili tri puta dnevno. Ti bakterija obično se čisti nekoliko dana nakon tretmana, ali virusna bolest može trajati i do dva tjedna. Bakterijski konjunktivitis može biti posljedica preliminarnog virusnog konjunktivitisa ili može biti prisutan sam. Uobičajene bakterije povezane s pinkle ima su streptokoki i stafilokoki. U rijetkim slučajevima bebe koje prolaze kroz rodni kanal mogu zaraziti gonoreju ili klamidiju od nedijagnosticirane majke. Ova vrsta je daleko ozbiljnija jer može dovesti do trajnog oštećenja očiju. Konjuktivitis kod novorođenčeta uvijek treba prijaviti liječniku. Djeca u dobi od 3 do 4 tjedna također se mogu pojaviti s pinkejom kada su blokirali s uzne kanale. Ako se stanje nastavi, kratka operacija može otvoriti s uzne kanale kako bi oči imale mogućnost odvoda tekućine. U većini slučajeva blokirani suzni kanali ne zahtijevaju operaciju i svakodnevno se koristi masaža suznim kanalom kako bi se smanjila blokada. Na sreću, konjunktivitis uzrokovan alergijama nije zarazan, ali se ipak treba savjetovati s liječnikom kako bi se utvrdilo da nije zaraznog podrijetla. U većini slučajeva, liječenje temeljnih simptoma i smanjenje izloženosti poznatim alergenima tretraju ovaj oblik pinkeuje. Liječnici će vjerojatno propisati antihistaminike za smanjenje upale. Vrijeme oporavka alergijsko konjunktivitisa ovisi o učinkovitosti antihistaminika i sposobnosti da se uklone oni koji su pogođeni histaminskim situacijama koje izjazivaju Neke od sezonskih alergija svake godine trpe malu upalu, koja se smanjuje kako alergeni u zraku postaju leđi,